Sad malo glazbe. Najavit ćemo četvrt stoljeća Astralisa i podsjetiti na subkulturno glazbeni pokret. Rave house i techno glazba okupljali su tisuće i tisuće ljudi na podijima diljem Hrvatske. Vrhunac je bio negdje početkom 2000-ih. A u petak, 31. ožujka, u zagrebačkom Bestu obilježit će se 25. obljetnica kultne klubske večeri Astralis. S nama je večeras jedan od onih koji je zapravo od prvih dana na čelu Astralisa i začetnik, Damir Ludvig. Dobro jutro. Dobro jutro. A s nama je i pa zapravo jedan kolega, ali poznati pod imenom Emran, Mario Mataković. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Evo, najprije možemo sad tu govoriti o cijeloj jednoj subkulturnoj povijesti kad je sve to nastalo. Pamtimo to vrijeme i to vrijeme je zapravo imalo i nekakav apolitični karakter. Ljudi su plesali, energija je pokreta i bili su to masovni izlasci. Pa to su i danas masovni izlasci. Apolitično, da. Definitivno politika nas nikad nije zanimala. Zanimala nas je glazba, umjetnost. Vrlo bitno vezano za Astrale, znači prije 25 godina Goran Štetić i ja napravili smo jedan album koji se zvao Dogma Land of Utopia. Taj album postao je legendaran album, ne zato jer to ja kažem, nego zato jer se trenutno prodaje na internetu po cijenama od $300 to $500. Znači, za kolekcionara je jako bitan. Taj album koji je bio vrlo bitan za promociju Astralisa tad, znači, zahvaljujući njemu, prvi promotivni parti koji je napravljen kao promocija tog albuma, gdje nam se pridružio DJ Go Cut, Goran Vlajić, gdje smo zajedno pokrenuli ciklus eventa koji traje još i danas. Upravo u petak ponovo, znači, nam se pridružuje i Goran Štetić uz mnoge druge izvođače kao što je japanski Tsuyoshi Suzuki, veliki majstor Goa Trance i Psy Trance glazbe, DJ Ivan, tu naravno i Emran, DJ Go Cut, ja i Hrvoj Golović. Biće to sjajan parti, malo ćemo detaljnije još od toga. Emran, dakle, na prvom partiju vi ste zapravo imali koliko? 17 godina. Dakle, to je bilo prije 20 godina. Da, ja mogu reći da je Astralis stvarno jedna kao institucija koja je odgojila glazbeno generacije. Ja sam jedna od tih generacija od samog početka i mogu reći da je taj projekt koji Damir i Goran imaju, on je, znači, taj CD koji tu stoji, to je jedna od glazba koja je inspirirala mene da se krenem baviti s tim glazbom i da krenem u te vode. I preko Astralisa sam bio upoznat sa raznim izvođačima i s kojima danas imam priliku surađivati, imam tu čast i sreću. I ujedno Astralis slavi 25 godina postojanja, ja slavim 20 godina nastupanja, jer je moj prvi nastup bio od Astralis. Koliko se od tada do danas, dakle to su dva desetljeća, koliko se situacija na sceni promijenila? Pa, situacija na sceni se jako promijenila radi tehnologije, interneta i kulture i dostupnosti produkcija svega, ali smatram da one osnovne vrijednosti u glazbi i dalje su prisutne i bilo kakvo vrijeme koje prođe ne može to promijeniti. I smatram da kvalitetna glazba još uvijek ima, kako bih rekao, efekt kod ljudi. Mi pratimo i ovako informativno površno, dakle, neki trendovi nastanu pa nestanu, pa sada evo, imamo cijele rasprave čemu turbo folk, pa dakle, postoje neke stvari koje je i teško objasniti kod publike. 25 godina trajanja je nešto što zahtjeva i određeni menadžment u glazbi. Dakle, nije to samo zbog publike, to je i zbog vas koji vodite taj projekt. Pa naravno, mi smo imali uvijek ambiciju promovirati vlastitu glazbu. Bila nam je ideja biti nezavisni, znači nikakva korporacija ne stoji iza nas. I gledali smo da se naš glazbeni ukus organski
razvija. I uspjeli smo to postići. Znači, 25 godina furamo neku našu vibru koja se dokazala da vrijedi. Znači, učimo iz povijesti glazbe o poznatim kompozitorima iz ovih krajeva, kao što je Vatroslav Lisinski. Mnogi ljudi ne shvaćaju da se to upravo ovdje događa u elektroničkoj glazbi. Ono što je vezano uz nas, koji radimo elektroničku glazbu, a recimo uz Vatroslava nije vezano, je to da zapravo je naša glazba prisutna po cijelom svijetu, što njegova nije toliko bila. Znači, vezano za Astralis, imali smo nastupe i u Berlinu, i u Japanu, i u Americi. Također naš dokumentarni film Astralis institucija dobio 3 nagrade u Americi. Imali smo audijenciju i premijeru, znači, na Beverly Hillsu. Također, Mario, koji radi fantastičnu Goa Trends glazbu, također je koncentriran na to da ne radi trendovsku elektroničku glazbu, znači ne ide na to da svakih 3 mjeseca promijeni stil glazbe, nego se drži svog. Što je Goa Trends, da malo to pojasnimo? Pa, Goa Trends je originalno u 90-ima bio jedan slobodan žanr, koji eklektičan žanr koji danas ima elemente svih ovih nekih definiranih žanrova, i zbog toga se ja osjećam ugodno tamo, imam slobodu kombiniranja i mislim to je jedan, ta subkultura je jedan svjetski fenomen. I znači, ja surađujem s ljudima od Brazila do Japana, imam nastupe, ne znam, najčešće nastupam u Izraelu, surađujem sa svojim uzorima koje sam gledao i slušao na CD-ima. Danas sa njima imam suradnju i radim remikseve i nastupam na njihovim eventima i tako to. I imam jednu bogato iskustvo svjetsko sa ljudima od svuda i evo, smatram se sretnim zbog toga. Pitaću vas još za kraj, zanimalo bi me, vi ste i dugogodišnji predavač na DJ Akademiji. Da, kakav je interes i ima li tu rodnih razlika? Jesu li to i DJ-ice i DJ-evi? Da, naravno. Može li se živjeti od toga? Može li se živjeti od DJ-inga? Može, definitivno. Znači, isto kao i od novinarstva. Postoje odlični novinari koji su malo plaćeni i podcijenjeni, postoje izvrsni novinari koji su jako dobro plaćeni i ugodno žive zahvaljujući tome. Ako znači ima tu crtu da bude veći od ostalih i da donosi ljudima neku vrijednost, onda je taj jako dobro nagrađen. Morate biti aktivni na tržištu i morate se boriti protiv saturacije, jer danas postoji jako puno sadržaja na internetu. Tako. I svi mogu stvarati sadržaj. Međutim, jako zanimljivo vezano uz Marija. Znači, nedavno sam nastupao u Izraelu na jednom partiju i nakon toga završim kod ljudi doma. Ljudi imaju postere s njegovim slikama. Rekao, hej, pa Mario, ti znaš njega. Dakle, dobro, osvojeno tržište. On je najbolji. On je najbolji. Pa ja rekao, je. Pa kada ti znaš? Pa evo, na mojem partiju je počeo. Ovaj veliki parti koji pripremate, evo, pozvat ćemo još gledatelje, znači, rekla sam, u petak u zagrebačkom Bestu, što možemo očekivati? Možemo očekivati jednu od najluđih atmosfera klubske večeri koju Hrvatska i grad Zagreb poznaje. Znači, Astralisi su po tome poznati. Postoji spona između starije generacije i novije generacije ljudi i postoji jedan poseban osjećaj i nostalgije, nečeg posebnog, gdje ljudi u zajedništvu dolaze, kako bi rekao, isplesati svoje probleme i naći jednu novu perspektivu. Dakle, festival pokreta će biti. Tako je, festival pokreta. Super. Hvala vam, dragi gosti, o razgovoru, o ovom zanimljivom zapravo i fenomenu trajanja od četvrt stoljeća, ali i sigurno dobroj zabavi koja se priprema u Bestu. Hvala.